tih ranih 90-ih kreće, nažalost, rat u Hrvatskoj pa i u Bosni. I zapravo je iz te jedne velike nesreće i najveće ljudske tragedije se dogodilo to da je HNL imao ogromnu fluktuaciju iznimno kvalitetnih igrača iz Bosne, pogotovo iz Bosanske Posavine i ovih sjevernih dijelova. Kako je to izgledalo tih dana? Pa je, ja sam nedavno imao jedan intervju koji sam pričao tako o tome. Mnogi ne znaju da sam ja u ratu bio i u rovu. Ja i brat blizanac, znamo da imam brata blizanca i ono. I baš je bilo teško. Mi smo dva mjeseca bili u selu gdje nije bilo ni žena i djeca su svi otišli preko granice, ostali bez struje, bez vode. I gdje su nas pozivali preko našeg sadašnjeg mog kuma Damira Pinjagić, koji je već bio golman u Brsku, sadašnja Marsonija, gdje su nas pozivali da dođemo. Međutim, mi smo bili vojni obveznici, imali su 21-22 godine, nisi mogao preći granicu. Tako da smo mi bili u tom trenutku vezani tamo, dođeš do granice, ne možeš preći. I 2-3 napada koji su se desili pokolj u mom selu i mi smo sve to proživjeli. Mnogi ne znaju. Ali nisam ja htio to nikad ni pričati, ali šta hoću reći, kako smo sve uspjeli i došli u Slavonski Brod i onda je jednom napadu naš ujak poginuo i onda smo mi kao ajmo na uža rodbina morali ići na sahranu i mi smo prešli granicu i tako smo ostali u Marsoni i tu smo dogovorili sa tadašnjim predsjednikom doktorom Balenom da ostanemo trenirati i tako smo mi došli u Marsoniju igrati nogomet. Kad uz nas odmah su bili tu, mi smo se čuli sa Mašem koji isto iz Gornjeg Koliba otišao u Njemačku da se vrati. Došao je Veldin Karić koji je bio u Sarajevu tadašnjoj Želji. On je otišao u Novi Sad, njega su zarobili, bili Srbi. Ali on je, niko nije znao, mi smo čuli preko nekog tranzistora da on igra, slušali smo radio prenos Jugoslavenske te lige. I Vojvodina odjednom Veldin Karić. I tako smo mi saznali da on uopće gdje je, šta je. I njega smo vratili, došao je Vladimir Vlado Petrović iz Teslića. Tako da smo mi odjednom imali ekipu koja je bila, ajmo reći, u vrhu druge lige. Mi smo igrali drugu ligu, trebali smo možda ući tad i u prvu ligu. Međutim, Belišće su ugurali da uđe prije nas, mi smo ostali igrati drugu ligu i te godine smo borili se sa Dubravom, gdje Parač napravio veoma jaku ekipu u Dubravu i mi smo se s njima borili do kraja, oni su ušli te godine u prvu ligu i onda smo mi tek na godinu, kad su ovi vidjeli ljudi u Slavonskom Brodu da imaju dobru ekipu, još su doveli Antolića, Majstorića, Zgrablića, Kasumovića, tako da smo mi Butigana imali jednu ekipu koja se mogla bez problema upustiti u borbu za prvo mjesto i mi smo se, ja mislim, te godine 94. prošetali drugom ligom. Igrali smo jedan od najljepših nogometa u tom trenutku, možda i u Hrvatskoj, jer znamo da je pokojni Židak dolazio naš gledat derbi sa Samoborom gdje smo mi dobili 4-0 i gdje smo mi dobili jedan naslovnicu u sportskim novostima Marsa kao Barsa. I što je ono, rijetko koji drugoligaš je dobio naslovnicu, mi smo od Židaka dobili naslovnicu, ali igrali smo stvarno jedan vrhunski nogomet. Iz tog sela naši Koliba, Karić, braća Mujčin i Mašić, ajmo reći Šposavne, kao što ste rekli, bio ti je Majstorić, Vlado Petrović koji je malo dalje. Tako da ono, dobili smo ekipu vrhunsku za, ajmo reći, nula para. Da, mislim, mnogi se prisjećaju te Marsonije iz početka 90-ih i danas ostaje žal općenito za tim klubom, ali bila je doista takva situacija da, mislim, ne samo da je Marsonija tad bila najbolja momčad druge lige, nego u prvoj ligi je mogla sa svima igrati zapravo. Pa kako nam je, prvo da se još vrati, mi igramo drugu ligu, to je po 4-5 tisuća ljudi bilo na stadionu. Wow. Mi dolazimo sat vremena prije, već ono, ljudi ima sat i pol kako moraš doći. I kad smo ušli u prvu ligu, naše prva tri gostovanja bila su Dalmacija. Prva u Splitu 0-0, Šibenik, ja mislim 1-1 i Zadar tamo. Ali između te tri gostovanja igrali smo dve doma. Te smo dobili. Tako da smo nakon prvi ti pet kola, mi smo bili drugi, treći. I kroz tu cijelu godinu mi smo stvarno dobro igrali da smo mi na kraju završili cijelo prvenstvo peti na tablici, što je u tom trenutku kad gledamo Rijeka je završila možda deveta u tom trenutku.
bio veliki, veliki uspjeh za jedan Slavonski Brod, ali svaka utakmica protiv Neretve, Metković, protiv dođe Inter, protiv Pomora, protiv, pun stadion. Pun stadion. Mi kad dođeš u grad ne možeš nigdje izaći da te ljudi ne vuku za rukav. Poslije utakmice normalno gdje god dođeš svaki gazda ti bocu pića, bocu viskija na sto, ne trebate ništa platiti. Osjećaš se ono, možda misli nas u tom trenutku, nas koji smo do prije, ajmo reći, godinu dana gledali da živo glavu izvučemo, odjednom si, ajmo reći, poznajte cijeloj državi. Tako da nama je to bio jedan veliki, ajmo reći, pozitivni šok.